Dobro jutro i pozdrav svim slušateljima Radio Splita, pogotovo našim mišankama i mišanima. Evo, za početak, kom cestom ste došli? Gornjom ili donjom? Kroz Postranu ili preko Tugara? Preko Tugara sam. Dakle, vi onom dijelom koji još malo više pripada gori, jel? Omiš. Da. Je li bilo gužve? Nije, hvala Bog. Eto ga. Odmah, kada smo već dotaknuli promet, a uvijek sredom ujutro volimo pričati o prometnoj povezanosti svakoga grada, znamo, često je predmet ruganja bila ona rupa s jedne i s druge strane Cetine, kada će doći most, dakle dva tunela koje vode u nigdje, što se ono kaže, nažalost početak izgradnje obilaznice, odnosno prometnice između Stobreča i Omiša, zastoj je tu negdje. Dokle se došlo, što se radi i kad možemo očekivati pomake? Pa evo, konačno možemo reći da se stvari pomiču sa mrtve točke. Evo, mi smo u konstantnim kontaktima sa Ministarstvom mora, sa državnim tajnikom. Evo, prema zadnjim informacijama koje imamo, natječaj je završio. Javio se jedan izvođač koji je kvalitetan i sada slijedi provjera same natječajne dokumente, same prijave, i vjerujemo da će to biti uredno jer se radi o ozbiljnoj firmi. Tako da, ime još ne možete kazati. Ne možemo sada još govoriti dok se to ne završi sve. Tako da očekujemo da će napokon izgradnja mosta početi na jesen i da ćemo imati taj dio grada premošten i da sigurno će taj projekt dobrim dijelom smanjiti gužve koje se događaju u ljetnim mjesecima u Mišu. Da, vrijednost radova i rok? Procijenjena vrijednost radova je oko 150 milijuna kuna, a rok je, mislim da je 36 mjeseci, ali nisam siguran, ali mislim da je 36 mjeseci. Dobro, treba će malo pričekati nekoliko godina, ali činjenica je da bi to moglo donijeti rasterećenje onog prometa, prvenstveno kroz sam grad Omiš. Tako je. Sigurno, kroz sam grad Omiš će sigurno jednim dijelom se rasteretiti promet. Naravno, tu je ostaje onaj problem što je veliki broj vozila koji se kreću iz samog Dugog Rata prema Omišu, Duća prema Omišu, jer to je prirodno. Nema spojne ceste sad u ovom trenutačnom projektu koji će se napraviti? Ne, za sada. Sada ne, ali kažem, dugoročno, kao što smo čuli kad je gospodin Mihotić, državni taj, bio tu u Splitu u zadnje vrijeme, dakle, sami onaj izvorni projekt koji treba ići prema Dugom Ratu će se nastaviti graditi nakon što se izgradi most preko Cetine iz sredstava europskih fondova, dakle, projekt se priprema i vjerujemo da će to biti riješeno. Da dotaknem odmah i ovu prometnicu kojom ste došli, dobar dio prometa proći će preko Naklica, Tugara, Srinjina i Žrnovnice. Ta prometnica je nešto popravljena, nešto nije. 18 mjesnih odbora su ukazali na probleme koji se tamo žele sastanak s ministrom i odgovornima. Koliko znam, imat će sastanak u županiji. Je li ovo konačno rješenje ili će tu biti još nekakvih dodatnih? Tako je, dakle, znamo svi da su se ti mjesni odbori u neku ruku bunili, da tako kažemo. Dobro, traženi razgovor, oni kažu da baš nije prosvjed, žele onakav. Da, ali gledajte, ono što želim reći da ovo što se sada gradi je samo dio onog velikog, znači, cjelokupnog projekta od Omiša prema Trogiru. Jel? Dakle, ovo je sada samo jedna od faza. Dakle, mi s ovim ništa nikoga ne ugrožavamo. Dakle, kroz Tugare i Naklice će se raditi, već sada županijske ceste su pri kraju završetka projektne dokumentacije za rekonstrukciju tog dijela ceste gdje će se napraviti cesta proširiti, izgradit će se nogostupi, poboljšat će se sigurnost, dakle, sve to ono što se planira graditi je dobro. Da. Znači, ne bi trebalo ništa ovog što je planirano, ništa to ne bi trebalo ugroziti stanovništvo da će dovesti do nekakvih loših situacija, lošeg, ajmo reći, standarda u prometu nego što je sada. Može biti samo bolje. Koliko stanovnika ima grad Omiš? Grad Omiš ima nepunih 15.000 stanovnika. Cijela općina isto. To je otprilike da, to je grad Omiš, grad Omiš, da, grad kao Omiš, jedinica kao grad, lokalne samouprave. Dakle, ima 32 jedinice, 32 naselja i 266 km kvadratnih. Velik grad. Ogroman. Mi smo po veličini, mislim da smo 6. ili 7. grad u Hrvatskoj. Da. Po površini. Ima dosta poteškoća vezano uz povezanost, jer kad imate toliki grad, onda morate razmišljati i autobusima. Koliko godišnje trošite na autobus? Pa godišnje grad Omiš oko 2,5 milijuna kuna. Sada pogotovo prema ovim novim. Znamo da je promet splitski zbog uredbe, evropske uredbe i zbog novih zakona. Dakle, traži od suvlasnika da potpišemo ugovor o sufinanciranju prijevoza
Jeste li to napravili? To smo bili dogovorili. Dogovorili smo i moramo to tako napraviti jer mi smo jedni od suvlasnika ili nećemo imati taj promet, više nećemo imati tu povezanost naselja prema Splitu. Dakle, koliko će vas to košta godišnje? 2,5 milijuna kuna. To je šta lokalno, šta međugradsko. Znači ne samo promet, nego i ovaj lokalni prijevoz koji grad Omiš povezuje sa selima u zaleđu, znači naseljima u zaleđu plus naselja grada Omiša prema Splitu. Znači sve ukupno oko 2,5 milijuna kuna godišnje. Grad Omiš troši samo na subvencioniranje prijevoza kako bi ljudi imali što bolju povezanost. Da, još jedan veliki projekt uskoro se očekuje, to je izgradnja luke. Tako je, dakle, izgradnja luke je projekt oko 85 milijuna kuna, procjene vrijednosti, sve smo dozvole dobili, ostale su još neke tehnički detalje između Ministarstva mora i Ministarstva regionalnog razvoja koji se treba riješiti i isto tako na jesen očekujemo početak radova. Isto tako bih volio istaknuti, dakle, završena je isto projektna dokumentacija, sada će biti natječaj za rekonstrukciju i sanaciju samog ulaza u grad Omiš od strane Dugog Rata. Dakle, to je ovaj pravac od početka samog kampa smjera Splita pa sve do onog trokuta. Omišanje će znati gdje je. Zagata. Da, tako je. Da. Dakle, to svi znamo kilometar, to. Svi smo upoznali tu Jadransku magistralu dakle, i taj dio. Taj dio grada isto tako neuvjetan, da tako kažem, nema nogostupa, cesta je loša, u lošem stanju. Dakle, pliva često. Tako je, često pliva i taj cijeli dio je vrijednost projekta neki 10 milijuna kuna. Tu smo isto zajedno u suradnji sa Hrvatskim cestama riješena je projektna dokumentacija. Evo sada ide natječaj i očekujemo isto početak radova na jesen. I onda do sljedeće sezone, nadam se da će to biti gotovo. Sigurno, dakle, ciljamo da to bude do sezone gotovo, naravno, ne da se u sezoni vrše radovi. Da, nećemo sada dirati turizam, možda nešto. Poslije 0800 05 08 bio broj telefona na koji su se naši slušatelji mogli javiti, još uvijek mogu, imamo nekoliko pitanja koje smo dobili, pa idemo prvo njih riješiti, a onda ćemo i uživo još nekoliko naših slušatelja. Tema je puno, s obzirom da je Omiš veliki, ja moram odmah postaviti jedno. Smeće, to je glavna tema u Splitu i vi dovozite vaše smeće na Karepovac. S obzirom da su se dogodile neke promjene u zakonima, da se promijenio i način razmišljanja i potreba u proteklih nekoliko godina, kakva je situacija s odvozom smeća, s cijenama u Omišu? Dobro, što se tiče samog odvoza, to funkcionira. Nemamo nekih problema većih, dakle kad dođe ljeto onda se mora povećati broj odvoza zbog povećane količine smeća. Sama cena je išla gore kao u svim gradovima, općinama iz razloga što je tako zakon naložio. Dakle, mi imamo jedan problem je što je samo odlaganje na Karepovac poskupilo zadnje 3 godine dva puta, da tako kažem. Dakle, više od 2 puta, 3 puta. Prvo je bilo 100 kuna, pa je sa 100 išlo na 200, pa sa 200 na 300 kuna po toni. Dakle, ako uzmete obzir da Omiš godišnje ima oko 14.000 tona smeća, pa to pomnožite, to ispada oko puta 200 kuna, to je 2 milijuna 800.000 kuna povećanje samo troška za odvoza, odlaganja na Karepovac. Da, koliko je proračun grada Omiš? Izvorni proračun je oko 50 milijuna kuna, izvorni proračun od tekućeg poslovanja. Da, dosta ste na promet i smeće potrošili 5 milijuna kuna, ovako odokativno. Je, 10% ide samo na to, a kažem gdje su ostali još potrebe, vrtići, vatrogasci, kultura, sport i tako dalje. Dobro jutro. Evo imate gradonačelnika na raspolaganju. Molio bih jednu informaciju. Zovem iz Kostanja prigradsko naselje grada. Evo, interesira me poskupljenje peovice od 300%. Znači, sada je, nazovite, paušal 15 kuna po članu obitelji plus odvoz smeća koje u mome skromnom proračunu 4 litre dnevno svaka osoba proizvede smeća. Jednostavno, još kao dodatak, apsolutno se ništa što se tiče kontejnera nije promijenilo u prigradskom naselju, tako da šestoročlana obitelj ima sada račun koji dolazi nekje 150, a kad bude odvoz smeća bit će i do 200 kuna. Evo, interesira me kada će početi sa grad Split ima kao usporedbu paušal od nekakvih 28 kuna po kući. Dobro. Znači, evo, razumijeli smo pitanje. Dodatak, znači, ako nijedan put ne bacim smeće, imam 102 kune platiti uslugu peovice. Da. Hvala vam lijepa, razumijeli smo pitanje. Pozdrav cijeloj klapi pasike koju ćemo čuti poslije nas.
Dakle, ovako, evo već sam malo prije spominjao, dakle, recimo grad Split nije za usporedbu s gradom Omišom, grad Split ima svoje odlagalište i ne plaća ništa, znači, za odlaganje. Mi samo kažem za dobro, samo sad odlaganje. Nemojte da vam spričani kažu da je platili smo 200 nešto milijuna kuna sad ovo. Dobro, ali to je iz fonda. Da. Razumijem, to je financirano iz fonda, ali nema cijene. Nema cijene. Dakle, već sam malo prije spominjao koliko samo košta grad Omiš odlaganje po toni. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar, do sad je bilo, nije bilo, da tako kažem, pod navodnike pravedna naplata smeća, u smislu da je osoba, samac ili dva člana u kućanstvu su plaćali u nekim slučajima isto kao i kućanstvo koje je bilo više članova. I sada je cjenik formiran tako da kućanstvo koje ima više članova, evo gospodin je rekao da njih ima 6, naravno da je ne poskupilo smeće. Uh-huh. Vi imate samu minimalnu uslugu, to je fiksna usluga, postoji sustav koji mora postojati da bi se uopće smeće prikupljalo. Dakle, kamion kad pođe, on nešto kamion, košta, ljudi na njemu znači, koštaju se. I još sami sustav, što je gospodin govorio, dakle, mi, Pejovica, naše komunalno poduzeće, je već dijelila spremnike, nastavit će dijeliti, mi već sad imamo potpisan ugovor s fondom za dodjelu novih spremnika za otvoreno prikupljanje i ljudi će dobiti još dodatnih spremnika, ali kažem, malo je fond kasnije sa natječajem, pa sve to skupa, kažem, mi smo prije godinu dana već potpisali ugovor, javili smo se na natječaj, sve smo prošli. Dakle, još će se dobivati novi kontejneri, a ukoliko mjesni odbor iz tih naselja ima potrebno za još jednim kontejnerom sada na tim mjestima gdje stoje kontejner, nek se slobodno javi komunalno poduzeće Pejovica kako bi se usluga poboljšala. Mi smo prije 5-6 godina zatekli stanje koje je stvarno bilo loše i ljudi su s pravom i mještani pojedinih naselja, pogotovo u zaleđu, negodovali što nisu postali uvjeti za prikupljanje smeća, nije bilo dovoljno kontejnera, kontejneri su bili stari, probušeni, da tako kažem, svakakvih, razbijeni. A se to obnovilo? To se obnovilo, kažem, šta sa vlastitim sredstvima, šta sredstvima Fonda za zaštitu okoliša, gdje smo se javili na natječaj, naravno, treba proći vremena, ne možete sve od puta isfinancirati i odraditi, moramo biti strpljivi. Dakle, gospodine, čestitam što imate veliku obitelj, ali eto, troškovi su takvi kakvi. Nažalost, kažem, troškovi su toliki koliki jesu, ona kućanstva koja ima veliki broj članova će plaćati više smeća, što je logično, a oni koji su samci ili dva člana u obitelji, oni plaćaju manje. Da. Idemo posljednje pitanje koje imamo, iako su telefoni puni, a onda još imam jedno, dva pitanja za vas. Dakle, slušamo vas, dobro jutro. Halo. Malo stišajte to na radio prijemniku da vas možemo dobro čuti, pričekat ćemo par trenutaka. Evo, gradonačelniče, dosta poziva za vas ovo jutro, svi telefoni puni. Dobro jutro, slušamo vas. Dobro jutro. Kažite. Molim vas, da li je u planu i kada cesta od autoputa iz Blata na Cetini prema Omišu? Eto, razumijeli smo pitanje, hvala vam lijepo. Je u planu, evo, drago mi je da gospodin postavlja to pitanje. To je isto jedan od projekata koji je intenzivno o kojima intenzivno razgovaramo s Hrvatskim cestama, dakle, bitno je da ta cesta, znamo svi da je neuvjetna, uska, opasna i tako dalje. Dakle, kako se predio za ove studenci, ono, dakle, kada idemo od Kostanja prema Gatima, stvarno je ono, da. Jako uska. Pogotovo kroz Gata. Badanje, tamo, kažem, kroz Gata isto dosta opasno, jer s lijeve desne strane su kanali oborinske odvodnje. Čini mi se da je to još austro-ugarska cesta po onom profilu koji je napravljen. Da. Dakle, ta cesta već ima dobrim dijelom, odnosno ima građevinsku dozvolu za dobrim dijelom, sve do nekih 500-600 metara iza škole u Čislima kad gledamo iz Braca Omiša. Uh-huh. Ostalo je tih 600 metara još da projektirati, u tijeku je ishođenje lokacijske dozvole. Dakle, čim završi to projektiranje, želimo da se može se raspisati natječaj ranije, dakle ićemo na to da se tražimo od Hrvatskih cesta da se natječaj raspiše ranije. To je isto nekih 80-90 milijuna kuna otprilike procijenjene vrijednosti radovi na toj cesti. I kažem, hoće li Gata dobiti obilaznicu ili će se... U biti bi to trebalo biti obilaznica. Da. Evo, pri kraju našeg razgovora, a dosta dugo pričamo o Omišu, programu Radio Splita, naš gost je gradonačelnik Ivo Tomasović. Uskoro ćemo pričati o Željnovnici za 10 minuta. Nisam spomenuo jedan od onih najvećih problema i prijetnji koje su uvijek iznad vas, jer je Omiška stijena itekako poznata, dakle imali smo nažalost dosta slučajeva padova stijena. Dokle se s tim došlo, kakva je situacija? Pa evo, radovi, što se tiče ovih sada radova za ovu fazu, tako kažem, oni su gotovi.
Još nam sada slijedi tehnički pregled ovih dana, dakle sami radovi, kao što sam rekao, su gotovi. Naravno da će se sad raditi snimanje, analiza, monitoring tih cijena periodično, svake struka će reći svako koliko vremena treba to snimiti, pogledati, onda će se sukladno tome ponovo razmatrati mogućnost nastavka radova nekim drugim sljedećim fazama. Ali kažem, za sada je ovaj dio je gotov i na ovaj način, to je projekt vrijedan 35 milijuna kuna, dakle nije mala cifra, financirali smo ga u 100% iznosu od strane Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Jeste li sad sigurni? Sigurno, da, sad smo sigurni. To sam htio samo napomenuti, dakle, ne možemo nikad reći da smo 100% sigurni, ali sigurnost je sigurno veća na ovaj način realizacijom ovog projekta. Šta je to SAFU? SAFU je tijelo jedno koje kontrolira troškovnike vezano za europske projekte, prijavu samo našu na europske projekte. Koliko imate europskih projekata, jeste li po tom pitanju što radili? Pa evo, dakle, mi smo u prethodnim godinama, najveći iznos koji smo realizirali je bila obnova pogona za obradu vode Zagrad. Znači, dakle, to je projekt koji je gotovo 2017. godine, oko 55% je bilo realizirano od strane fondova Europske unije, to znači preko 15 milijuna kuna, ukupna vrijednost projekta je bila oko 30 milijuna kuna, znači preko 15 milijuna kuna. Drugi projekt koji smo isto dobili iz europskih fondova je projekt Zaželi, iz Europskog socijalnog fonda za pomoć u kući starim nemoćnim osobama za žene preko 50 godina koje su zaposlene u toj pomoći kući kao njegovateljice. Ovo što smo spominjali sve vezano za reciklažno dvorište, nabavku kontejnera, spremnika, to isto išlo preko iz europskih fondova. Dakle, evo, za mjesec dana će biti gotovo, otprilike mjesec dana, možda i ranije, reciklažno dvorište, dakle projekt nepunih 3 milijuna kuna, 85% je iz europskih fondova. Spomenuo sam već spremnike, onda imamo projekt bicikličko-pješačke staze, znači od Slavinja prema Brzetu, dakle sada proširimo plažu Brze, to je preduvjet da se može napraviti bicikličko-pješačka staza, dakle sve od samog Slavinja pa do kraja Brzeta, odnosno Mišanić na Domaćine. Dakle, sada smo napravili dva zaštitna pera, slijede još izgradnja još dva zaštitna pera, proširenja plaža i onda izgradnja biciklističko-pješačke staze. Dakle, to je projekt neki 10 milijuna kuna. Prošli smo sve ove provjere, SAFU što smo sad spominjali i tako dalje. I očekujemo uskoro potpisivanje ugovora, dakle, isto 85% su financirano od Europske unije. Da, i tu nema greške, šta se navede u projektu, to se mora izvršiti i Europska unija. Tu nam je i županija, moram reći, pomogla u realizaciji tog projekta, lani smo dobili nekih milijun kuna. Tako da ona gospođa zna da niste u toliko lošim odnosima sa županijom. Pa ne mogu reći da smo u lošim odnosima, kad normalno da bi mi voljeli da sve ide brže. Evo, imamo još jedan projekt koji smo za kraj, to je nova srednja škola u Mišku, isto tako čekamo kad pričam s ljudima, zaposlenicima srednje škole, projekt Van Čežnja iz 70. i ne znam koje godine se prvi put spominjao, nova srednja škola u Mišku. A nije još 70. a tek smo u 19. Šalimo se, nadam se da će se to što tako oko 70 milijuna kuna, projekt vrijednost 70 milijuna kuna, ishođena građevinska dozvola, zemlja osigurana, sve, znači na potezu županija da raspiše natječaj i da započne gradnje. Nismo pričali o poduzetnicima, tvornicama, proizvodnji koju imate na vašem području, nismo pričali o uspješnim sportašima, nismo pričali o novoj dvorani koju imate, kako funkcionira, o brojnim stvarima, ali ja vjerujem da ćemo još biti ponovno za 10 tjedana tema jutarnjeg programa Radio Splita Sridom u sridu. Gradonačelnik Ivo Tomasović bio je naš gost. Hvala vam lijepo i do slušanja. Hvala vama na poziv. Pozdrav svima.